obzirom na to da je prvih nekoliko tjedana beba najosjetljivija, mnogi roditelji u početku su nesigurni pa čak i pomalo ustrašeni. Pogledajte s nama prilog i saznajte sve što morate znati o njezi novorođenčeta u prvim danima. Sve što nam je potrebno za dolazak novorođenčeta iz rodilišta bilo bi dobro pripremiti već početkom zadnjeg tromjesečja trudnoće, najviše iz razloga jer je majka još u tom periodu dovoljno pokretna kako bi se mogla na vrijeme pripremiti za dolazak djeteta, a vrlo često nas i naše male prinove znadu i iznenaditi sa svojim uranjenim dolaskom. Za novorođenče je iznimno važno da mu se u prostorijama doma, pogotovo u prvih par dana, osigura dovoljno mira i izvrsni higijenski uvjeti kako bi se moglo što lakše i povoljnije prilagoditi za samostalan način života. Važno je da dijete boravi u dovoljno svjetloj, prozračnoj, čistoj i toploj prostoriji. Za njegu novorođenčeta u prvim danima potreban nam je čvrsti, ravan i od ozljede siguran stol. Potrebne su nam čiste pelene, bilo jednokratne, bilo višekratne. Potrebna nam je posuda koju ćemo koristiti za vodu, ali ona mora biti prilagođena na način da se može dovoljno dobro oprati i po potrebi dezinficirati. Potrebna nam je nježna lanolinska krema za pelensko područje, neutralan dječji sapun, dječje mineralno ulje, za njegu pupka po potrebi patronažne sestre, sterilne komprese, antibiotski prašak ili dezinfekcijens u tekućem stanju, svakako četkica za češljanje glavice, tupe škare, štapići sa posebno zavinutim vrhom i isto tako nam je potrebna fiziološka otopina. U prvim danima djetetovog života, naročito nakon dolaska iz rodilišta, roditelji se najviše pribojavaju da li je dijete gladno, da li će djetetu otpasti pupak prilikom prematanja, kako će uopće premotati dijete i okupati ga obzirom da se on stalno miče i da li ga boli pogotovo kada se novorođenče neutješno plače. Svakako prvo kupanje i njega djeteta, koje uključuje i svakodnevno prematanje, je jedna od najvećih nedoumica vezano za brigu o novorođenčetu. Dijete od prvog dana života voli da se o njemu brinemo i postupamo sa njime kroz rituale, iz razloga što se tada, pogotovo novorođenče, osjeća sigurno. Prebrisavanje na podlozi dok nam pupak još nije otpao, kasnije kupanje u kadici i masiranje djeteta sa mineralnim dječjim uljem koristeći dlanove, majka svakako potiče razvoj pravilnog rasta i razvoja, nerazvijenu termoregulaciju. Isto tako potiče intelektualni i psihički razvoj djeteta. Samo masiranje i bavljenje djetetom i dodir koža na kožu djeluje ublažujuće i svakako pomaže pri kolikama i takozvanim nervoznim fazama. A i ono što je najvažnije, što su istraživanja pokazala, je da dijete koje se svakodnevno prebrisava, kupa i masira, 47% bolje napreduje na dobitku tjelesne težine. Dijete se uvijek kupa u dovoljno zagrijanoj prostoriji, idealna temperatura bi bila od 24 do 26 stupnja Celzijusa i svakako, kao što smo već napomenuli, na čvrstoj, ravnoj i od pada sigurnoj podlozi. Dijete se prebrisava od glave prema pelenskom području sa nježnom trljačicom koristeći toplu vodu i dječji neutralni sapun. Kod novorođenčeta ne vrijedi pravilo od viška glava ne boli. Kod novorođenčeta uvijek moramo samo po potrebi i što minimalnije koristiti preparate koji isključivo moraju biti namijenjeni posebno za njegu nježne djetetove kože i sluznice. Djetetova koža je 5 puta osjetljivija od kože odraslih osoba, upravo iz razloga što ima puno veću količinu vode u sebi i puno manje podkožnog masnog tkiva i lipida kojih baš iz tog razloga čine vrlo osjetljivom. Ako se na djetetovoj koži i dogode određene promjene, svakako treba potražiti savjet zdravstvenih djelatnika, pedijatra, sestre u pedijatrijskoj ambulanti ili patronažne sestre. Kod pojave pelenskog osipa, djetetova nježna guza i cijelo nježno pelensko područje se blago zacrveni. Nakon par dana se pojave
i crvene točkice koje podsjećaju na malene prištiće. Svakako kao profesionalci trebamo uvjeriti roditelje da oni zbog toga nisu loše postupali sa svojim djetetom i da su loše brinuli o higijeni djeteta, nego da se radi o prolaznoj pojavi koja će uz pravilnu higijenu i pravilne preparate korištene svakodnevno za par dana proći. Ono što je jako važno je savjetovati roditelje da mijenjaju pelene dovoljno često, bez obzira da li se radi o jednokratnim pelenama, pa čak i kada se radi o njima, ili o višekratnim pelenama. Ono što je važno je da se pelene mijenjaju svaka 2 sata, a ako je prisutnost crvenila i iritacije veća, i više puta tijekom noći. Kod svakog mijenjanja pelene potrebno je dijete oprati sa toplom vodom, trljačicom ili vaticom, ovisno o stupnju oštećenja. Svakako treba koristiti zaštitne vitaminske kreme koje u svom sastavu imaju prirodne sastojke, uglavnom na bazi cinka, pčelinjeg voska, ekstrakta zobi, koji će povoljno djelovati na ublažavanje crvenila iritacije. I ono što je jako važno je da pelena svakako nije premalena ili preuska, i ako se i pelenski osip pojavi, potaknuti roditelje da promijene vrstu pelena koju su do tada koristili. Kao novoj majci, najviše je zapravo me iznenadilo koliko sam se bojala primiti to malo dijete i koliko nesigurnost imam kao majka. Malo me je zabrinula prva pojava osipa. Zato li stvarno se trudimo što češće mijenjati pelene. Rekli su nam da se osip pojavljuje zato li je beba, jednostavno da je osjetljiva kožica i bebe i da je predugo u vlažnom. Svako novorođenče, svako dijete, svaka obitelj, svaki roditelj su posebna individua za sebe i svakako kao profesionalci trebamo postupiti ovisno o stručnoj procjeni i savjetovati ih da koriste svakako ono što su oni najčešće već i za vrijeme trudnoće odlučili primjenjivati u njezi svoga djeteta, a po potrebi ih nazavno ispravljati i upućivati na ostale zdravstvene djelatnike.